Započnimo ovu krunicu pobjede. U ime našega stvoritelja i spasitelja i posvetitelja koji je uistinu naše sve. U ime trojedinoga Boga, Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Moleći za oproštenje i praštajući, da bi bili prohodni za milost Božju. Kajim se od svega srca, što uvrijedih Boga, najveće i najmilije dobro. Mrzim na sve svoje grijehe i čvrsto odlučujem da ću se popraviti i da neću više griješiti. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Sveti Mihajl Arkanđele, brani nas u boju, protiv pakosti i zasjeda mađavolskih, budi nam zaklon. Neka mu zapovjedi Bog, ponizno molimo. Ti, Vojvodo vojske nebeske, Sotonu i druge duhove zlobne, koji svijetom obilaze na propast duša, božanskom krepošću i jakošću u pakao strovali. Amen. Obnovimo krsna obećanja. Odričete li se grijeha da živite u slobodi djece Božije? Odričem. Odričete li se zavodljivosti i zla da vas grijeh ne nadvlada? Odričem. Odričete li se Sotone, začetnika i vođe grijeha? Odričem. Vjerujete li u Boga Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje? Vjerujem. Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga Gospodina našega, koji je rođen od Marije djevice, trpio i bio pokopan, koji od mrtvih uskrsnuo i sjedi iz desna Ocu? Vjerujem. Vjerujete li u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? Vjerujem. To je vjera naša, to je vjera Crkve. Njom se dičimo, nju ispovjedamo, u Kristu Isusu, Gospodinu našemu. Amen. U duhu potpunog predanja u Božju volju, jedino spasonosno i najbolju, ponizno i zaufano molim ovu krunicu pobjede za nakane Svete Majke Crkve, našega Papu i naše pastire, obitelji, domovinu i svijet, potrebite na duši i tijelu, oslobođenje i iscijeljenje, nerođenu djecu, žive i pokojne, te sve naše osobne i zajedničke nakane i onih koji se preporučiše u naše molitve, a nada sve za rast u svetosti. Ali oni ga pobjediše krvju jagančevu i riječju svojega svjedočanstva. Krvi Kristova, pobjednice zlih duhova, spasi nas. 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 Ali oni ga pobjediše krvlju jagančevom i riječju svojega svjedočanstva. Krvi Kristova, pobjednice zlih duhova, spasi nas. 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 Krvi Kristova, pobjednice zlih duhova, spasi nas.
krvi Kristova, pobjednice zlih duhova. Spasi nas. Krvi Kristova, pobjednice zlih duhova. Spasi nas. Krvi Kristova, pobjednice zlih duhova. Spasi nas. Krvi Kristova, pobjednice zlih duhova. Spasi nas. Ali oni ga pobjediše krvju jagančevom i riječju svojega svjedočanstva. Krvi Kristova, pobjednice zlih duhova. Spasi nas. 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 Ali oni ga pobjediše krvju jagančevom i riječju svojega svjedočanstva. Krvi Kristova, pobjednice zlih duhova. Spasi nas. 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 Ali oni ga pobjediše krvju jagančevom i riječu svojega svjedočanstva. Krvi Kristova, pobjednice zlih duhova. Spasi nas. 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 Ali oni ga pobjediše krvju jagančevom i riječju svojega svjedočanstva. Milosrdni vječni Oče, prikazujemo ti predragocjenu krv Isusa Krista kao zadovoljštinu za svoje grijehe i svega svijeta, za spas umirućih i utjehu dušama u čistilištu, te za potrebe svete crkve. Amen. Vijek hvaljen i slavljen bio Isus Krist, koji nas je otkupio svojom predragocjenom krvlju. Vijek hvaljen i slavljen bio Isus Krist, koji nas je otkupio svojom predragocjenom krvlju. Vijek hvaljen i slavljen bio Isus Krist, koji nas je otkupio svojom predragocjenom krvlju. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vasta i u vijeke vjekova. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kriste eleison. Kriste eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Od oholosti požuda, svih grijeha i grešnih prigoda, te zaslijepljenosti, zarobljenosti duše i tijela, oslobodi nas, raspeti i uskrsli, Gospodine Isuse Kriste. Čisto i poslušno srce stvori mi, Bože, i duh postojan obnovi u meni. Mario, milosrdna majko predragocjene krvi, moli za nas. Sveti Gašpar de Bufalo, moli za nas. Sveta Marija de Matijas, moli za nas. Sveti Mihovile, moli za nas. Sveti Josipe, moli za nas. Sveti Padre Pio, moli za nas. Sveti Ivane Pavle II, moli za nas. Slugo Boži, oče Ante Antiću, moli za nas. Svi sveti i anđeli, molite za nas. Blagoslovio nas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti, izbavio nas i sačuvao svih pogubnih zala i zabluda i putem svete ljubavi i tako pravog i trajnog smisla i sreće vodio u život vječni. Amen.